Ime, prezme. Ja zovem Tadić Nihad, rodan sam iz Kozarca. Tu sam iz Omarske došao, logor Omarske, došao sam ovdje na Manjaču, bio sam par mjeseci. Život u štali je bio kamen, krevet, poslije došla neka paprad, tako nakon mjesec, dva dana je došao Crveni križ, dao neka čebad, međutim, poslije nas došli doktor naši koji su gležali tu, skinuli se do pasa, mi koji smo bili najgori su nas prebacili u logor Trnopolje, iz logora Trnopolje smo prebačeni u Englesku na liječenje i iz Engleske u Švicarsku, iz Švicarske protjeran i danas živim ovdje bez ikakve pomoći.